Danas smo bili u ministarstvo vanjskih i bilo nam je mnogo lijepo. Ja nisam bila upućena u sve te poslove, ali mnogo bilo interesantno. Obišli smo mnogo finih mjesta i mnogo je lijepo bilo. Pa pričali smo o tome kako NATO može da obezbijedi nas, da se mi osjećamo sigurnim. To mi baš bila fina tema i mnogo me interesovalo.